Dobar dan, djeco! Danas nastavljamo s nastavnim sadržajima koje smo obradili u prethodnom predavanju. Nakon završenog predavanja moći ćete koristiti formulu za opseg kruga u zadacima iz svakodnevnog života. Postaviti i analizirati problem, odabrati primjerene jedinice, riješiti problem. Za sat je potrebno bilježnica i pribor za pisanje. Sadržaj prezentacije prepišite u svoje bilježnice skupa s domaćom zadaćom. Ukoliko želite više zadataka, koristite se svojim udžbenicima i zbirkama zadataka za 8. razred. Naučili smo da opseg kruga možemo izračunati po formuli 2rπ. Formula za opseg često nam koristi i u rješavanju zadataka iz svakodnevnog života. Nekoliko takvih primjera riješit ćemo i danas. Primjer 1. Izračunaj duljinu ekvatora ako je polumjer zemlje duljine 6378 km. Zemljin ekvator je najveća kružnica na površini zemlje, a njenu duljinu izračunat ćemo preko formule za opseg kruga. Pišemo R jednako 6378 km, traži se opseg, koristimo formulu za opseg 2rπ, uvrstimo poznati podatak u formulu i dobit ćemo da je opseg jednako 40.053,84 km. Duljina ekvatora iznosi 40.053,84 km. Primjer 2. Promjer kotača bicikla duljine 60 cm. Koliko se puta on okrene na putu od 18,84 km? Kad se kotač okreće po putu, njegov rub dira put. Rub kotača možemo zamisliti kao kružnicu koja opisuje krug. U zadatku trebamo izračunati koliko puta će duljina kružnice stati u prijeđeni put. Stoga moramo koristiti formulu za opseg kruga. Poznati podatak je promjer kotača. Pišemo 2R jednako 60 cm, pretvorit ćemo u metre, pa je to jednako 0,6 metra. Traži se izračunati opseg kotača. Koristimo formulu za opseg kruga. Opseg jednako 2rπ. Poznati podatak uvrštit ćemo u formulu, pa je opseg jednako 1,884 metra. Poznata je duljina puta i iznosi 18,84 km. Pretvorit ćemo u metre, pa je to jednako 18.840 metara. Duljinu puta podijelit ćemo sa opsegom i dobiti da je to jednako 10.000. Na putu od 18,84 km kotač se okrene 10.000 puta. Primjer 3. Koliko treba posaditi sadnica tulipana oko kružnog cvjetnjaka promjera duljine 5,73 metra ako razmak među tulipanima mora biti 12 cm? Cvjetnjak je kružnog oblika i kako bi odredili broj potrebnih sadnica oko cvjetnjaka koristit ćemo formulu za opseg kruga, to jest izračunat ćemo opseg cvjetnjaka. Poznata je duljina promjera cvjetnjaka, pišemo 2R jednako je 5,73 metra. Tražimo izračunati opseg cvjetnjaka, koristimo formulu za opseg kruga 2rπ, uvrstimo poznati podatak u formulu i dobit ćemo da je opseg jednako 17,9922 metra. Razmak između sadnica je 12 cm. Pretvorit ćemo u metre, pa je to jednako 0,12 metra. Broj sadnica jednak je količniku opsega cvjetnjaka i razmaka između sadnica. Pišemo 17,9922 dijeljeno 0,12 i dobit ćemo da je broj sadnica približno 150. Potrebno je posaditi 150 sadnica. I još domaća zadaća. Kotač lokomotive ima promjer duljine 1,6 metra. Koliko metara prijeđe lokomotiva kad se kotač okrene 1000 puta?
Žica duga 2 metra, savijena je u krug. Kolika je duljina polumjera tog kruga? Rezultat zaokruži na 2 decimale. I još jedan. Duljina polumjera kotača automobila gospođe Šminkić iznosi 30 cm. Od vas se, djeco, traži da odredite kolika je duljina promjera kotača, procijeni duljinu puta ako prijeđe automobil, ako se kotač okrene 10 puta. Izračunaj duljinu puta koju prijeđe automobil ako se kotač okrene 1000 puta. Koliko se puta okrene kotač ako automobil prijeđe 1,256 km. Hvala na pažnji, pozdrav! Ima